U Rijeci u KBC Sušak imao sam 2 operacije gdje su mi postavljene tube jer sam imao problema sa prohodnošću arterije na desnoj nozi. Kada sam opet zbog bolesti, odnosno bolova, završio ponovo u KBC Sušak, na hitnom traktu rekli su mi da dođem kod vaskularnog kirurga koji me operirao. Obratio sam se tamo, međutim rečeno mi je da na toj nozi oni više nemaju namjeru ništa raditi. I da mi prijeti amputacija noge. Temeljem toga sam malo surfao po internetu i pročitao sam sve pohvale i uvjerio se da su doktori stručni, da su bili na svim specijalizacijama po Europi i po Americi i stupio sam u kontakt sa još jednom osobom koja je bila ranije ovdje na liječenju, također iz Buzeta, koji je, trebali su mu amputirati nogu. Međutim, doktor Zan Mitrev mu je spasio nogu i on je duboko njemu zahvalan i on je meni sve prenio pozitivna iskustva o tome. I to je bio još jedan znak da moram doći ovdje ukoliko želim se izliječiti. Ovdje sam jako ugodno iznenađen sa osobljem, sa samim objektom. Mogu reći sve samo superlativ i preporučujem svima koji imaju ovakve probleme iz Hrvatske i koji si mogu priuštiti plaćanje tog liječenja, da dođu ovdje gdje će sigurno biti zbrinuti i gdje će im se pružiti najbolja usluga koja može postojati.